ako uzmeš tri velike vjerske zajednice, recimo pravoslavlje, rimokatoličanstvo i islam, i posmatraš odnos koji je u dimenziji u Srpskoj republici, u Hercegovini, u Bosni ili u Bosni i Hercegovini, i da probaš doznati od tih vodećih vjerskih ljudi da ti iskreno kažu šta i kako bi oni sproveli apsolutni mir da bude u državi. Neće ti niko od njih reći iskreno šta misli, ali će ti politički reći da su oni za toleranciju, za pravdu, za dobrotu, mir, su život, ali da niko ne dira nikoga. A kad bi rekli iskreno šta je, dok ima ova druga dvojica, ne može biti mira. Bilo kojeg da pitaš, ne može biti mira dok imaju tri vrste religija. Nema mira, ne može biti, jer su to suprotne religije. Navodno, kao ovi su iste vjeroispovijesti, rimokatolici, pravoslavci, a šta su radili prije koju godinu, ko je koga klao i ubio. Šta je bilo sad u ovom ratu? Je li to bio politički rat? Nije bio politički, bio je očito vjerski, samo to neće niko direktno reći. Zbog vjere se ljudi kolju. Ni zbog čeg drugog na ovoj planeti se ljudi nisu ubijali i mrzli, nek zbog vjere. A u pozadini je bila ekonomija, bilo osvajanje tuđih teritorija, u stvari bila je mržnja prema onome ko nije ko ja. Ima ona jedan što je napisao onu knjigu, kako ono, svi su dobri ako su ko mi, jel? Kako se zvao naslov knjige. I opisao je odlično stanje. Svaka vjeroispovijest uči o miru, dobroti, ljubavi, iskrenosti, dok oni vladaju. A drugi su podložni i slušaju. Ako bi dali vlast apsolutnu, političku, vjersku, nekoj grupi, druge dvije grupe bi nestale. A to narod među sobom razmišlja i govori. Nikad neće u javnost izaći šta onaj hođa stvarno misli. Ali kad nekomu bude na hudbi, na vjeronauci, i kad polako sluša, mi smo gore, ovi svi su dole i on će nestati. I kad slušaš onog trećeg, drugog, i isti je sistem. Dok ima njih, nema bratoljublja, nema mira. Zašto? Pa vlast ode u zatvor, ne može sad. I sad se sve toleriše dok neko ne dobije apsolutnu vlast. I ponovit će se ovo zlo, uskoro. Nema šanse da je ljudski duh, ljudsko srce promijenjeno. Lažu kogod kaže. Evo, mali primjer. Stani gdje žive 100% muslimani na cestu i stopiraj. Vidit ćeš koliko će ti ljudi stati. Stani tamo gdje su samo Srbi, pa stopiraj. Pa švid kako ćeš proći. Stani tamo gdje su rimokatolici, pa broj koliko auta prođe i ko će ti pomoć. Još ako si, da slučajno tražiš pomoć, pošto si u jadu, nesreći, nevolji nekoj, nećeš dobro proći. Znači, ne, kako se kaže to, tolerancija među ljudima je dok je vlast jaka i čvrsta, bit će mir. Ali unutra u duši ga nema. Ali su vrlo rijetki ljudi i u jednoj, i u drugoj, i u trećoj grupaciji koji su prerasli nacionalizam, šovinizam, rasizam i sve ostalo, i koji stvarno cijene čovjeka kao čovjeka. Zašto? Zato što su 100% iskreni vjernici. Ali to su vrlo rijetki ljudi i vrlo ih malo ima. Nije ih masa takva. A zahvaljujući tim ljudima, Bog trpi ovu planetu i ovaj svijet dok ne istekne njegov program koji je dao svojim svetim knjigama. I mi svi vjerujemo i znamo i pričamo i razgovaramo da će jednog dana Bog se umiješati u istoriju ove zemlje i reći dosta zla. Gdje god odeš, sudnji dan, kijametski dan, propast svijeta, i to neće biti propast svijeta. Bog neće uništi banane, ruže i svu ljepotu ovog svijeta. Ali će jednog dana morati uklon zlo. Toga su svi ovi ljudi svjesni na jedan
način u pozadini mozga, oni osjećaju da je to tako. A Bog kaže, jednog dana ćete svi morati odgovarati preda mnom. Zašto ne bi sad živjeli u ljubavi, dobroti, milosti i miru, kad ja to svima dajem? Ako počnem ja sada sudim među vama, ko je od vas kriv, zašto? Ko će ostati od vas živ? I Bog nas trpi još da vidi da mi sami između sebe pokažemo kakvi smo. A vrijeme to pokaže i događaj to pokažu. I ovo sad što dolazi, kako se previre ovaj svijet, sad da ne spominjemo kako će biti mir, kad hiljade izbjeglica dolaze i prolaze. Ko će i na hran, gdje će stanovati, kako će se to... Ne može biti mir onakav kakav ljudi zamišljaju, nikad. Ali će Bog jednog dana uspostaviti mir na ovoj zemlji na svoj način. A treba mi, ljudi koji su malo svjesniji, koji malo ozbiljnije vjeruju u Boga, oni se ipak trude da nekako uspostave tu ravnotežu između vjerskih sistema, da nađe se neki, kako se to kaže, zajednički modus vivendi ili šta, da nekako se to toleriše. Iako sve vjeroispovijesti uče dobrotu, milost, ljubav, ali bez onih drugih. Ali to je u pozadini bez onih drugih. Dokle ima drugih, ne može biti mir na ovoj zemlji. A sad kad bi zamislili ovakvu sliku, da u Bosni su samo rimokatolici, ne bi bilo vojske, ne bilo policije, ne bilo lopova, ne bilo zatvora, sve bi bilo idealno. A da zamislimo da sve pravoslavci, isto bi tako bio raj u Bosni. A da zamislimo da sve muslimani, isto bi oni bio bi raj. Nema lopova, nema vojske, policije, bravara, ne treba ništa. Svi vjernici, svi pošteni, svi iskreni, niko nije siromašan, sve je super. To je ideal. I Bog je zamislio takav ideal da ljudi tako žive. Ali neko između njih protura, dok i oni ih ne može biti vaku. I nas čeka idući korak veliki na ovoj zemlji zla, jer siromaštvo, bogatstvo, nacionalizam, šovinizam, sve to raste, raste i mora jednog dana buknut i to će biti kraj. Kraj zlu, jer će Bog reći dosta.